Ja mislim da je ova država spremna za jednog mladog kandidata. Ja mislim da ova država može i mora dati priliku i mladim ljudima. Mi smo do sada imali ljude iz bivše Jugoslavije koji su nastavili voditi ovu državu nakon što se promijenila vlast. Ali sad je vrijeme da dođu mladi ljudi. Vrijeme je da ljudi koji su do sada vodili državu odu u mirovinu. Došlo je vrijeme za promjenu generacije. Neka to ovi iskreno priznaju, neka se povuku i neka napuste da napravimo onakvu Hrvatsku kako mi zaslužujemo. Ovaj hrvatski narod je zaslužio bolje. Nakon 900 godina patnje, življenja u progonstvu, u ne svojoj državi, sada imamo priliku na blagostanje od ove Hrvatske. Samo nam dajte priliku mladim ljudima, dajte priliku stručnjacima, dajte priliku ljudima koji znaju raditi. Mi ćemo izgraditi carstvo. Gospodine Golubić, hvala vam lijepa na gostovanja u TV Bujici. Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, sutra je sa vama moja kolegica Bojana Klepač. Ostanite i dalje uz program Otvorene televizije. Doviđenja.